općemu dobrom. Molimo te. Blagoslovi, Gospodine, narod svoj. Za sve koji su pod težinom nevolje i trpljenja izgubili radost i nadu, da u tebi nađu smisao života i izvor pravoga mira. Molimo te. Blagoslovi, Gospodine, narod svoj. Za nas, koji ovdje slavimo tajstvo tvoje ljubavi, da darom obraćenja i milosti postanemo dostojan stan tvome sinu. Molimo te. Blagoslovi, Gospodine, narod svoj. Za našu pokojnu braću i sestre, da im po svojoj dobroti udjeliš radost vječnoga života. Molimo te. Blagoslovi, Gospodine, narod svoj. Molimo isto tako za obitelj Jerković, Stipić i Zorić, obitelj Pekes, Boris Bilić i obitelj, te za sve žive i pokojne članove Caritasa. Molimo te. Blagoslovi, Gospodine, narod svoj. Usliši ove naše molitve, to te molimo po Kristu, Gospodinu našem. Braćo i sestre, da moja i vaša žrtva bude ugodna Bogu, Ocu svemogućem. Gospodine, daj da ti neprestano prikazujemo žrtvu svoga predanja, mi obnavljamo Kristovo tajstvo, da tvoje spasenje u nama snažno djeluje, po Kristu, Gospodinu našem. Gospodin s vama. Gore srca. Hvalu dajmo Gospodinu Bogu našemu. U istinu je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno, da vas da i svagdje zahvaljujemo tebi, Gospodine Sveti Oče, svemogući vječni Bože, po Kristu našem Gospodinu. Njega su navještali svi proroci, djevica ga majka s neizrecivom ljubavlju nosila, Ivan u pjesmu najavio dolazak i nazočno ga pokazao. On nam daje da se unaprijed radujemo o tajstvu njegova rođenja, da nas zateče i budne u molitvi i raspjevane njemu na slavu. Istoga s anđelima i arkanđelima, s prijestoljima i gospodstvima i sa svo nebeskom vojskom pjesmu tvoje slave pjevamo bez prestanka. Thank you.
Uistinu, sveci, gospodine, izvore svake svetosti, tebe zato molimo, rosom duha svoga, posveti ove darove, da nam postanu tijelo i krv gospodina našega Isusa Krista. Kad se dragovoljno predao na muku, on uze kruh, tebi zahvali, razlomi i dade učenicima svojim govoreći, uzmite i jedite od ovoga svi. Ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraš uze kaleš, ponovno ti zahvali i dade učenicima svojim govoreći, uzmite i pijte iz njega svi. Ovo je kaleš moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere. Slaveći, dakle, spomen smrti i uskrsnuća Tvoga Sina, prinosimo Ti, Gospodine, kruh života i kale spasenja. I zahvaljujemo Ti što si nas pozvao, da stojimo pred Tobom i Tebi služimo. Smjerno Te molimo, da nas, pričesnike tijela i krvi Kristove, Duh Sveti sabere ujedno. Spomeni se, Gospodine, crkve svoje širom svijeta, usavrši u ljubavi zajedno s Papom našim Franjom i biskupom našim Josipom i sveukupnim svećenstvom. Spomeni se i naše braće i sestara, koji usunše u nadi uskrsnuća i svi koji preminuše u tom smilovanju, privedi ih svjetlu svoga lica. Molimo te, smiluj se svima nama, da zavrijedimo biti sudionici vječnoga života, s blaženom Bogorodicom, Djevicom Marijom, s blaženim Josipom, njezinim zaručnikom, s blaženim apostolima i svim svetima koji su živjeli u Tvojoj ljubavi, da Te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, Tvome Sinu. Po Kristu i s Kristom i u Kristu, Tebi, Bogu, Ocu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava u sve vijeke vjekova. Mi se zovemo i jesmo djeca Božja, zato puni pouzdanja molimo. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše. I mi otpuštamo dužnicima našim, ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas, molimo Gospodine od svih zala. Daj milostivo mir u naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svagda i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak Spasitelja našega Isusa Krista. Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve, daruj mir i jedinstvo, kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Mir Gospodnji bio vazda s vama. Thank you.
evo jaganca Božijeg, evo ono koji oduzima grijehe svijeta, blago onima koji su pozvani na gozbu jagančevu.